Nogometaši krajine nisu uspjeli zabilježiti pobjedu u sedmom kolu prve nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine u kojem su u subotu na svome terenu ugostili tradicionalno teškog protivnika Iskru iz Bugojna. Utakmica je završila nerječno nula naprema nula, a s obzirom na prikazanu igru i promašene prilike, ovim rezultatom u krajini ni u kom slučaju ne mogu biti zadovoljni. Mora se priznati da su igrači krajine odirali vrlo borbeno u ovom susretu protiv izuzetno spremnog protivnika koji se orijentisao na bunker igru sa pokušajima brze kontranapada. Iako je nastupila oslabljena bez četiri standardna igrača koji su kažnjeni ili povrijeđeni, Krajina je od prvog trenutka krenula otvorena na gol gostiju, što je u petoj minuti moglo skupo koštiti kada je neopreznost njene odbrane iskoristio napadač gostiju Smajić, koji je sa nekih desetak metara pogodio stativu. To nije omelo domaću ekipu da nastavi sa napadima na gol Iskre, pa su sredale šanse i promašaj Mirvića, Čahtarevića, Nuhanovića, Čauševića i Nuhića. I u drugom polovremenu igralo se uglavnom na terenu gostiju, a u 64. minuti u kaznenom prostoru Iskre je Šahinović, zbog čega je dosuđen kazneni udraz za krajinu. Šutirao je na iskusni krajine Čahtarević, ali lopta pogodila stativu. Prosto je nevjerovatno šta su sve igrači krajine propustili u nastavku susreta ili bolje rečeno kako se iskra uspjela izvući bez primjenog gola. U 88. minuti Rekić je pogodio prečku gostujućeg gola, da bi u 90. minuti dosuđen je drugi 11. za krajinu. U kazenom prostoru Iskre slučen je najbolji strilac krajine Mirvić, pa je kazneni udrac bio prava prilika da domaća ekipa dođe do više nego zaslužene pobjede. Iako su mnogi očekivali da će najbolji strilac krajine Mirvić šutirati sa bijele tačke, na iznenađenje malobrojne publike to je uradio ovo sezonsko upoječanje Brkić, koji je bekovskim šutem zapucao loptu visoko preko gola. I u sudijeskom vremenu igrači krajine nisu iskoristili nekoliko povoljnih prilika, pa je ovaj duel na kraju završio podilom bodova. Krajine ostaje da žali za propuštenim prilikama i dva izgubljena boda, koji su joj bili tekako bitni u borbi za prvim mjestom, koje obezbeđuje plasman u premijer ligu Bosne i Hercegovine. Bez obzira na ovaj remi, krajina je ostala na drugom mjestu na tabeli sa 14 osvijenih bodova, dva manje od vodećeg rudara iz Kaknja, kod koje će gostovati u narednom kolu. Što se tiče druga dva predstavnika iz Unsko-Sanskog kantona u prvoj federalnoj ligi, jedinstvo je poraženo sa 2 naprema 0 na gostovanju kod branitelja, dok je krajišnik na svome terenu savladao mladinca sa 3 -0. Sa osam osvojni bodova jedinstvo se nalazi na 13. dok je krajišnik na 14. mjestu za bodom U narednom kolu jedinstvo će ugostiti šestoplasiranu budućnost dok će krajišnik gostovati kod sedmoplasiranog bratstva.